The Croatian language. Hrvatski. Numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Greetings and phrases. Bog, dobro jutro, dobar dan, dobra večer, laku noć, Bog, doviđenja, da, ne, možda, hvala, molim, oprosti, oprostite, žao mi je. Vocabulary. Crveno, zeleno, žuto, narančasto, tamno plavo, svjetlo plavo, smeđe, ljubičasto, bijelo, ružičasto, crno, sivo, telefon, ključevi, krevet, kuća, kupaona, tuš, gdje su putne torbe, putovnica, kreditna kartica, sapun, brijač, pasta za zube, četkica za zube, češalj, četka za kosu, ručnik, nož, vilica, žlica, tanjur, štapići za jelo, šalica, kola, čaj, voda, pivo, vino, mlijeko, kava, jaja, tost, šećer, putar, sir, kruh, riža, riba, češnjak, čips, pica, pljeskavica, mango, banana, jabuke, kruške, jagode, grapefruit, limun, naranča, maline, grožđe, šljiva, rajčice, kukuruz, mrkva, luk, krastavac, krumpiri, gljive, glava, obraz, vrat, kosa, uho, oko, nos, usta, koljeno, lakat, nožni zglob, noga, stopalo, palac, prst, ručni zglob, ruka, šaka. The Universal Declaration of Human Rights. Opća deklaracija o pravima čovjeka. Članak 1. Sva ljudska bića rađaju se slobodna i jednaka u dostojanstvu i pravima. Ona su obdarena razumom i sviješću i treba da jedno prema drugome postupaju u duhu bratstva. Članak 2. Svakome su dostupna sva prava i slobode navedene u ovoj deklaraciji bez razlike bilo koje vrste, kao što su rasa, boja, spol, jezik, vjera, političko ili drugo mišljenje, nacionalno ili društveno porijeklo, imovina, rođenje ili drugi pravni položaj. Nadalje, ne smije se činiti bilo kakva razlika na osnovi političkog, pravnog ili međunarodnog položaja zemlje ili područja kojima neka osoba pripada, bilo da je to područje neovisno, pod starateljstvom, ne samoupravno ili da se nalazi ma pod kojim drugim ograničenjima suverenosti. Članak 3. Svatko ima pravo na život, slobodu i osobnu sigurnost. Članak 4. Nitko ne smije biti držan u ropstvu ili ropskom odnosu. Ropstvo i trgovina robljem zabranjuje se u svim svojim oblicima. Članak 5. Nitko ne smije biti podvrgnut mučenju ili okrutnom, nečovječnom ili ponižavajućem postupku ili kažnjavanju. Članak 6. Svatko ima pravo da se svagdje pred zakonom priznaje kao osoba. Članak 7. Svi su pred zakonom jednaki, imaju pravo bez ikakve diskriminacije na jednaku zaštitu zakona. Svi imaju pravo na jednaku zaštitu protiv bilo kakve diskriminacije kojom se krši ova deklaracija i protiv svakog poticanja na takvu diskriminaciju. Članak 8. Svatko ima pravo na djelotvorna pravna sredstva putem nadležnih nacionalnih sudova zbog dijela kojim se krše osnovna prava koja mu pripadaju temeljom Ustava i zakona.
Članak 9. Nitko ne smije biti podvrgnut samovoljnom uhićenju, zatvoru ili izgonu. Članak 10. Svatko ima pravo da ga u punoj jednakosti pošteno i javno sasluša neovisan i nepristran sud radi utvrđivanja njegovih prava i obveza i bilo kakve kaznene optužbe protiv njega.